pitanje, malo, ajde da kažemo, podružje pitanja, to je ako osoba pročita određenu stvar na internetu, od nekog daje tekst ili posluša određeno predavanje, a u pogledu tog, predava, tog propisa o kojem je čitao, postoje razilaženja učenjaka. Je li njemu odmah obaveza privati sve što je čuo od tog daje ili šeha ili muftije ili alima, ili ima i on pravu da još malo analizira, čita, nema smetnje. Ako čovjek nije zlonamjeran, znači zna da postoji razilaženje učenjaka, želi da se dodatno edukuje, želi da istraži, pa će možda znači naići na stav određenog učenjaka koji je još učeniji od ovoga od kojeg je prvo naišao na njegovu fetvu i njegov stav i njegovo mišljenje. Tako da ako čovjek ne iščitava stavove kako bi našao nešto što njemu odgovara, to je već problem. Ali iščitavati pitanje kako bi e, ga dodatno analizirali, jer nekada neko da odgovor kratko, bez analize, bez mezheba, bez dokaza, dok nekada neko to analizira dublji, neko pristupa dokazima, znači s jedne i druge strane, tako da nema smetnji. Samo je bitno da čovjek ne iščitava i ne traži kako bi, tragao za određenim lakšim mišljenjima i kako bi izbjegavao u datom momentu e, nešto što mu je obaveza. To može biti sporno.